Pozdravlja vas Koki, najpoznatija ptica na Brijunima, ako ne i šire. Sva što ste htjeli da vam pokažemo s Brijuna, pa ajmo redom. Vidjeli smo kokija, slona, ljamu i naravno tita. Osim Brijuna, odnosno Pule, obišli smo i Vodnjan, Umag, Rovinj i Buje. Plesao se Rim Tim Tag i Dim, u jednoj su nam škole radili frizuru za maturalnu, a organizirali smo i panel za mlade na temu izbora i politike. Vidite samo kako je bilo zabavno. Sreća nas je posrala, doslovno, pa nam je vrijeme bilo jako lijepo cijeli tjedan. Hrana je bila dobra, kafica prijatna, lakić zabavan, a papige rasplesane. Puno smo toga posjetili i naučili, između ostalog i to da Istra nije štikle friendly i jedva čekamo da dođemo opet. Ćao!